Evo, snimamo Karla Caputa, kako mu gospodin Hambi veže ove bandaže. Kako se osjećat prvo gospodin Hambi? Prvo starijima u prednosti. Naravno, da. Osjeća se odlično sa mladim nadama, najboljim hrvatskim radit mečeve, pa di ćeš bolje. Dobro ste odradili s onim Mađarima. Dobro, oni Mađari su najmlađe mađarske nade. Kao ste i Karla osjećat pri nastupu? Dobro je sve. Prošle pripreme, ok. Jesu. Nema izvlačenja ako izgubiš, kao bio se ozlijeđen, ovo ništa. Kreni ruku, nećeš dubiti. Sve će po kontrolu biti. Ne može izgubiti. Šta kažem, velika bijela nada za Karla. Ne smije izgubiti, ne smije izgubiti. Iće doma biciklom. Ješko. Neće ići doma.